Bio je utorak navečer i ja sam došao doma s posla malo kasnije nego inače. U to vrijeme nisam imao stan pa sam prekovremeno spavao kod mame. Ušao sam u kuću i sva su svjetla bila ugašena i nikog nije bilo doma. Odlučio sam je nazvati da pitam gdje je i da li je sve u redu, budući da je u ovo vrijeme inače uvijek bila doma. Legao sam u krevet u svojoj sobi i nazvao, no nitko se nije javljao. Nakon par minuta opet sam pokušao, misleći da je u kupovini ili negdje dok je mobitel u autu. Ovaj put javila se, ali bila je potpuna tišina. Nije bilo čak ni buke u pozadini. Nakon 10 puta halo halo prekinuo sam i pokušao ponovo. Mobitel je neko vrijeme zvonio i onda se podigla slušalica. Prvih par sekundi opet nije bilo zvuka, no onda sam čuo disanje. Odjednom smiješak koji sigurno nije bio od moje mame. Siguran sam da je to bio muški glas. Nakon smješka je prekinuo poziv dok sam se ja malo naježio, ne znajući što se događa. 2 puta sam provjerio broj i nije bilo moguće da je pogrešan. Svaki put kad bi birao broj, pisalo bi mama na mobitelu. Uvjeravao sam se da sigurno postoji neko logično objašnjenje, neka greška sa mrežom ili slično. Odlučio sam otići do kuhinje popiti nešto i otkrio sam nešto u samom kutu oka. Na stolu koji je bio usred kuhinje bio je njen potpuno krvavi mobitel.